Alisi Šimić, koja njeguje teško bolesnog supruga, stigli su danas u pomoć brojni branitelji, susjedi, trećemajci, prijatelji. Svi su se okupili kako bi pomogli obitelji kojoj prijeti deložacija, i to zbog teške bolesti Marka Šimića, koji je već 3 godine u vegetativnom stanju. Čekali su se sudski procjenitelji. Dragovoljci nikada nisu ostavljali svoje prijatelje na ratištu ranjene, pa je ovo jedan primjer da ih nećemo ostavljati u ovako teškoj materijalnoj situaciji. Došli smo odati podršku obitelji Šimić u ovoj nezavidnoj situaciji u kojoj se našla. Koliko god možemo pomoći, evo, danas smo tu, sutra ćemo biti tu, kad god bude poziv, evo, sindikat metalaca Trećemajci će se odazvati. A odazvali su se i brojni susjedi, koji su tek odnedavno postali prijatelji obitelji Šimić. Mislim da svakog građanina to mora uzbuditi i moraju proraditi emocije. Nažalost, previše tih slučajeva imamo u Hrvatskoj i ja ne znam na koji način kako to riješiti. Današnja situacija završila ipak pljeskom svih okupljenih kada se saznalo da do sudske procjene stana neće doći. No to je tek početak borbe obitelji Šimić za svojim domom. Slijede pregovori s vjerovnikom, odnosno bankom. Pokušavamo dogovoriti iznos. Znači, to je taj postupak koji ide. Koliko će trajati, prvo smo tražili da vidimo koliko je točno stanje duga, što se tiče glavnice, što se tiče kamata, da bismo na temelju toga krenuli dalje pregovore vezano za smanjenje dijela dugovanja. Sama glavnica je oko 300.000 kuna, odvjetnik je uvjeren da će dogovor biti postignut, a Dalibor Horvat, koji je prvi obitelji koju ne pozna, uskočio u pomoć, nada se da će novac biti prikupljen. Ja sam oduševljen što je ova akcija koju sam pokrenuo prije 2 tjedna za obitelj Šimić dala rezultata. Jako mi je drago, puno ljudi se ovome odazvalo, puno udruga. A svatko pomaže kako i koliko može. Tako je prikupljeno oko 100.000 kuna za obitelj, a donacije stižu iz cijele Hrvatske. Gledao sam u ovom slučaju obitelj Šimić isključiti apsolutno bilo kakvu političku opciju. Ni u jednom trenutku nisam htio politiku umiješati u ovo, niti organizaciju Živi zid koji su mi se nudili tjedan dana, jer smatram da njihov postupak kako oni rade ne pomaže nikom. Puno dvorište jasno pokazuje da nikakva politika nije bila važna danas. Alisa Šimić i njeno 3 djece u dobi od 7, 16 i 19 godina zaslužili su barem malo dobrih ljudi za svo zlo koje ih je zadesilo. Ima jako puno dobrih ljudi i otkad se to desilo mom suprugu, ja sam upoznala samo dobre ljude. A dobri ljudi, osim u borbi s bankama, pomažu i u neshvatljivoj borbi s institucijama. Alisa za sebe traži i status njegovateljice za svog muža, uz kojeg mora biti 24 sata dnevno. Ja tražim, znači, tu plaću 2.500 kuna, što je isto premala plaća za 24 sata rada, jer jedan asistent dobije 2.500 kuna za 4 sata rada, koji bi bio uz mog supruga. A znači, za 24 sata uz takve bolesnike majke sad dobio 2.500 kuna, što je jako malo. Ali ja ne mogu dobiti ni tih 2.500 kuna. Apsurd je s druge strane da je muž u bolnici, to bi državu mnogo više stajalo. Donacije za obitelj Šimić i dalje se prikupljaju. Najavljen je i veliki humanitarni koncert krajem lipnja, a krenula je inicijativa da će se svakom trećemajcu koji to želi na sljedećoj plaći uplatiti 50 kuna manje, a taj će iznos biti uplaćen obitelji. Grozna priča iz Orzića tako barem polako postaje podnošljiva, i to zahvaljujući prijateljima, od kojih veliki dio nikada nije ni čuo za obitelj Šimić prije nesretnog događaja.